U sklopu majskih dana otpora sinoć je u prostorijama Centra za kulturu Lukavac svečano otvorena izložba slika Tišina u izolaciji lukavačkog autora Ismeta Hodžića. Okupljene ljubitelje likovne umjetnosti u ime organizatora pozdravio je Mihat Sakić, koji je uz osvrt na stvaralački period autora i simbolično otvorio izložbu. Ideju za izložbu Tišina u izolaciji osmislio je sam autor, koji je tokom korona krize izolacije postavu svojih izložbenih radova prilagodio novonastaloj situaciji. Ovo je tišina i u tišini sam progovorio, ali tišina bez glasa. Znači, svjetlost i boja. To je ogledalo duše. Ne znamo šta je ovo u stvari. Niti smijem ići, niti smijem biti. Suština je da se zatvorim. Zatvorio sam se, a u stvari onda sam se prepustio svom stvaralaštvu. Jedna ljepota, zaboravljena kriza, zaboravljene teškoće i svi izrazi od nestašice, od bez lijeka, u stvari ja sam našao sebi lijek. Ovo me je držalo i dalje. Još ne smijemo se opuštati jer ovo može biti još žešće, jače i sve to. Ostvarili ste se, čini mi se, u 28 samostalnih izložbi. Svakoj nekako prilazite sa ozbiljnošću i sa posebnom pažnjom, a evo, sami ste kazali da je ova izložba na neki način bila vaš lijek u vrijeme pandemije korona. Pa jeste, sve moje izložbe u stvari je ekološka poruka, da se ne uništimo. U stvari je došlo i ovo da nas uništi, jer opet je došao virus. Niti smo znali, niti čuli, ali upravo umjesto da tražimo vakcinu, ja sam sebe već vakcinisao sa svojim slikama. Stvari, to i je ta suština zatvorenosti. Jedino moja supruga je uvijek govorila, znaš, jesi za kapicu, a ja sam imao svoj prostor i svoj mir. I bez korone i sa koronom. Smo se uvijek često i nasmijali, znaš, vidiš što je lijepo u zajedništvu. Kroz cjelokupan stvaralački period autor Hodžić zadržao je kontinuitet stvaranja, a njegovi pejzaži su jedinstveni. On je romantik, lirski slikar koji ljepote svoga kraja i okruženja predstavlja na najljepši mogući način. Svjetlo stvaranja ove ljepote, kako i sam ističe, doživio je još kao dijete i sada u ovim godinama života svoja stvaralačka umjetnička iskustva nastoji prenijeti na buduće mlade stvaraoce. Stvari, ja sam je već kao dijete doživio, a prenosim je sada baš u ovim elementima života. Znači, ne gledajući element kako ću i šta ću, da li ima ili nema, nego jednostavno kist je taj u ruci i udaljenost je samo toliko da se mogu, znaš, udaljiti, ali u sobi od svoje slike. Znači, posmatranje, tišina. I moja supruga je najveći kritičar. Ona kaže, ovdje mi se sviđa, ali ne sviđa. Pa reko, ne sviđa se, ni meni na ovoj se to prolazno. Ismet Hodžić je slikar koji je svoj dar otkrio i verificirao brojnim ostvarenjima kroz svoj umjetnički staž dug 37 godina, a za koji nisu izostala ni priznanja i to ona svjetska. Do sada je ostvario 28 samostalnih izložbi. Univerzalna poruka koja se krije u njegovim dijelima je jasna, da je priroda toliko lijepa, ali da je i moramo čuvati.